prije nego sam počeo ići u osnovnu školu, se otvorila kod nas u našem mjestu otkupna stanica za krku i biljanu u Zagrebu za bilje i tada smo mi kao djeca već sa roditeljima išli u skupljenje ljekovitog bilja. Nastavio sam bavit se s time zbog toga što je mama oboljela, jako dobila teški bronhitis i ja sam tada joj spremio, već poznao dobro biljke, spremio sam joj čaj i ona je to pila jedno mjesec dana i više nikad nije kašljala, izliječila se i to me je ponukalo da dalje se s time bavim. Tada sam prvi puta malo više upoznao biljni svijet i koju on moć ima u liječenju. Na početku sam bio obrtnik. Jedini među nas par u bivšoj Jugoslaviji smo bili obrtnici. Imali smo otvoreni obrt za ljekovito bilje, a poslije dok se otvorio su u Hrvatskoj OPG-i, tada smo prošli na OPG. I mi moramo živjeti u skladu sa prirodom. Čim smo dalje od prirode, mi lošije izgledamo, lošije razmišljamo, lošije živimo i lošije se osjećamo. Znači, živjeti u skladu sa prirodom, hraniti se u skladu sa prirodom, tvoj organizam tebi govori šta smiješ jesti, šta ne. On reagira. Samo ga moramo slušati i pažljivo promatrati. To su trenutno razni nalazi koje su mi osobe donesle i ja, na primjer, sada kad sam osobi dao neki lijek, ja napišem šta sam mu dao, koliko komada, koji datum i svakoj osobi kažem u roku 8 dana da mi se javi, da mi kaže rezultat poboljšanja i kako se ona osjeća kada je počela tu terapiju piti. Znači, najviše se traži čaj za smirenje, nesanicu. Ljudi ne može spavati, razdražljivi su i onda me traži za to. Ja im preporučujem, na primjer, radim čajnju mješavinu gospina trava, matičnjak, zob, sjeme i lavanda cvijet. U DM-u imamo sada momentalno 3 proizvoda u 127 trgovina širom Hrvatske i dalje idemo na pregovore za čajeve i začine. Tražili su, znači, strogo ekološku proizvodnju sa certifikatima i potvrdnicima i da imaju svi osobe koje su u njihovim trgovinama sve registrirano, prostor gdje se radi, sve je kontrolirano i tada možete doći u obzir da uzmeju oni svoju robu u svoj trgovine. Ja to već dugo godina radim, poznaju već moje proizvode, poznat sam u Hrvatskoj i u Evropskoj uniji i probali su mnogi moje već proizvode i tako da ljudi su tražili. Naši nasadi sve više i više se proširuju, sve više imamo kooperanata koji s nama surađuju i uzgajaju pojedine biljke i sve više educiramo mlade ljude koji su zainteresirani za takvu proizvodnju. Planovi su nam prvo zaposliti još nekoliko mladih ljudi koji su zainteresirani za ekološku proizvodnju i proširiti kapacitet i prostor gdje ćemo proizvoditi svoje proizvode.